Dobrodošli u emisiju Iz srca Europe izravno iz otvorenog studija u Europskom parlamentu u Briselu. Današnji gosti su hrvatske zastupnice Ivana Maletić i Marijana Petir, te hrvatski zastupnik Davor Škrlec. Ja sam Alen Legović. Dobrodošli i hvala što ste danas s nama. I ovoga puta bavimo se nizom aktualnih tema i zbivanja, te tražimo moguća rješenja i odgovore. Bosna i Hercegovina i pravo Hrvata na svoj jezik. Kako ostvariti pravo na njihov kanal na hrvatskom jeziku? Hrvati u Srbiji, njihovi mediji koji se gase, kako zaštititi prava hrvatske manjine u Srbiji na svoj mediji. Proračun Hrvatske i ekonomska prognoza komisije i druge članice, može li Hrvatska ukloniti nedostatke na tom polju? Schengen na izdisaju, koliko bi nas i EU koštao slom Schengena, premda Hrvatska još nije dio tog prostora i pitanja iz Dubrovnika. Pomoć mljekarima u ožujku, objava korisnika na koje iznose mogu računati hrvatski proizvođači mlijeka i mljekari. Europska komisija produžuje na još 15 godina korištenje herbicida glifozat. Zašto je znanost podijeljena oko tog pitanja, je li glifozat štetan ili ne za zdravlje? Energetika i LNG terminal na Krku, koliko je taj projekt ključan za energetsku sigurnost Hrvatske i EU-a? I na kraju, vijest o pojavi većih naftnih mrlja u Jadranu, kako bi Hrvatska trebala reagirati na takve pojave i što mogu učiniti hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu po tom pitanju. No krenimo redom. Nakon što je Bosna i Hercegovina prije nekoliko tjedana predala zahtjev za članstvo u EU, ponovno se postavlja pitanje prava Hrvata na svoj jezik. Kako ostvariti pravo Hrvata u Bosni i Hercegovini na TV kanal na hrvatskom jeziku i kako mogu tome pomoći hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu? To je jedno od pitanja, a isto tako Hrvati u Srbiji i njihovi mediji se gase. Kako zaštititi prava hrvatske manjine u Srbiji na svoj mediji? Gospođo Petir, vi ste uputili pitanje Europskom povjereniku zaduženo za ta pitanja i dobili ste odgovor. Kakav odgovor ste dobili? Povjerenik Hans se složio sa mnom da su prava Hrvata u Vojvodini i drugih nacionalnih manjina ugrožena postupanjem Republike Srbije, da gašenje lokalnih radiopostaja koje su emitirale na jezicima nacionalnih manjina nije dobro, da on očekuje od Srbije da ih nastavi financirati, ali isto tako da je Evropska komisija pozvala Republiku Srbiju da u okviru svoje nacionalne televizije osigura programe na jezicima nacionalnih manjina. Nažalost, proteklih dana smo svjedočili i ponovnom napadu na još jednog katoličkog svećenika, prilikom čega su otuđene i relikvije iz te Franjevačke župe. Vidimo da se uglavnom krađe događaju na imanjima Hrvata, da se djeca koja idu na katolički vjeronauk diskriminiraju, da nažalost Hrvati u Vojvodini su zaboravljeni od svoje matične države jer ne mogu dobiti domovnicu, pa je lakše dobije neko koji je pucao po Hrvatskoj, a ne Hrvat koji je rođen u Vojvodini i koji se tako i izjašnjava. Stoga je potrebna nužna reakcija i hrvatske vlade. Ona je do sad, nažalost, izostajala. Kad govorimo o bivšoj ministrici Pusić i cijelom tom establishmentu, ja očekujem promjene kako bi se prava Hrvata u Vojvodini i u Srbiji zaštitila i na tom tragu je i stav Europske komisije. Kad je riječ o pravima Hrvata u Bosni i Hercegovini, oni su tamo konstitutivni narod. Nažalost, mi stječemo dojam da je riječ samo o konstitutivnom narodu na papiru, jer su, nažalost, Hrvati sa pojedinih područja Bosne i Hercegovine, onih dijelova Federacije, BiH, Republike Srpske gotovo nestali. To bi mogli nazvati i nekim težim riječima koje ja danas neću koristiti u ovoj emisiji, no u potpunosti podržavam i HSS Bosne i Hercegovine i HDZ Bosne i Hercegovine, koji su pozvali pretplatnike nacionalnih televizija da ne plaćaju pretplatu dok se ne osiguraju kanali na jezicima sva tri konstitutivna naroda, jer je to minimum da konstitutivni narod može koristiti u javnom prostoru, u političkom prostoru, u medijima, u obrazovanju, u kulturi svoj jezik. U tom smislu ja sam podnijela i amandmane na izvješće o napretku Bosne i Hercegovine, o kojem ovih dana raspravljamo u Europskom parlamentu i očekujem da to bude usvojeno. Gospodine Škrlec, zaštita manjina, hrvatske manjine u Srbiji i Hrvata kao konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini zasigurno je velika tema i u vašoj stranci Europskih zelenih. Što vi poduzimate i što mislite da europski zastupnici, hrvatski europski zastupnici mogu još dodatno učiniti? Pa mi smo već i prošle godine, recimo, kad je bilo ovoga izvješće za Srbiju i kad su bili problemi vezani, recimo, šešće, naglašavali zapravo da se mora poticati, odnosno pomagati one snage u tim državama koje zapravo se zalažu za prava manjina. Sad, pošto je Srbija ušla u pregovore, znači, kao kandidat za članstvo i Bosna i Hercegovina predala zapravo zahtjev za pridruživanje,
Dakle, Hrvatska ima sve mogućnosti da zapravo prema pogledima 23 i 24, koja će te zemlje otvoriti, ona se mislim da Srbija možda već otvorila, da zapravo uvjetuje da se mora ovoga to pravo ispuniti, odnosno da nema zatvaranja pogleda dok zapravo Hrvatima kao manjini ne bude ovoga omogućeno u Srbiji, odnosno kao konstitutivnom narodu u Bosni i Hercegovini. Problem koji je zapravo vezan uz Bosnu i Hercegovinu, vjerojatno će se tamo morati mijenjati ustav, to je nešto što smo za 20 godišnjicu Daytona kad sam bio u Sarajevu i tamo govorili, da se zapravo i kroz promjenu ustava osiguraju znači, prava znači, Hrvata ovoga, za sve ono što zapravo i kao konstitutivni narod ovoga trebali imati. Iz Bosne i Hercegovine i Srbije idemo u Hrvatsku. U završnoj fazi nalazi se priprema proračuna, a Europska komisija je zaključila svoje ekonomske prognoze za Hrvatsku i druge članice. Preporuke komisije su jasne. Treba ih poštovati neovisno razmjerno blagim sankcijama, poručuju ekonomski stručnjaci u Hrvatskoj. Prilikom svojeg posjeta Hrvatskoj, potpredsjednik komisije Dombrovski je rekao kako Hrvatska ostvaruje skroman gospodarski oporavak, ali za održiv gospodarski rast mora provesti ambiciozne strukturne reforme. Gospođo Maletić, što se može iščitati iz izvješća kao glavni pokazatelji kako Hrvatska stoji u odnosu na zemlje zadnjeg proširenja Europske unije, ima li nedostataka i na čemu se treba zapravo najviše raditi, koje su strukturne reforme koje treba provesti? Pa, 26. veljače, dakle u petak, Europska komisija je objavila dubinske analize provedene u sklopu postupka makroekonomskih neravnoteža u 18 država članica, između ostalog i u Hrvatskoj. I ono što je za Hrvatsku utvrđeno je da su pomaci jako mali, to je rekao i potpredsjednik Dombrovski prilikom svog posjeta Republici Hrvatskoj, i da i dalje nam prijete rizici za ostvarivanje gospodarskog rasta. Rizici su vezani uz dug, deficit, uz pretjeranu zaduženost poduzeća, uz neučinkovitost javnog sektora, previsoku nezaposlenost, nisku zaposlenost. Dakle, jako je puno problema strukturne prirode koje moramo rješavati, nekonkurentnost, nedovoljna modernizacija tehnologija, pa se ne možemo dobro pozicionirati na jedinstvenom tržištu. Na svemu treba raditi, trebamo se promijeniti značajnije da bi se mogli kvalitetnije uklopiti u razvojne pomake koji su prisutni posebno među državama članicama petog vala proširenja. Ono što je glavna poruka, dakle mi kad smo postali država članica, odmah smo ušli i u proceduru prekomjernog deficita i odmah su utvrđene ove makroekonomske neravnoteže i stalni naglasak je nažalost da prethodne 2,5-3 godine nisu napravljeni pomaci. Nije došlo do nikakvog poboljšanja, nije ozbiljnije riješen ni jedan problem, niti jedna neravnoteža. I naravno da Europska komisija gubi strpljenje. Iako to je malo neobično, da zapravo netko drugi nas same, odnosno vladu, treba tjerati da napravi nešto dobro za svoju državu. Prethodna vlada nju je zapravo trebalo tjerati i nije napravila pomake. I nažalost, zbog toga se nova vlada našla ponovno pod prijetnjom uvođenja korektivnog mehanizma, odnosno sankcija, koje bi za Republiku Hrvatsku značile blokiranje europskih fondova. I to je naravno nešto što nam nikako u ovom trenutku ne bi bilo dobro, jer je 2016. prva godina oduzimanja sredstava. Ako bi se blokirala mogućnost korištenja, naš gubitak bi bio jako velik. I iduća tema je vezana s ekonomijom i ekonomskim pokazateljima, a to je Schengen koji je na izdisaju. Schengenska se pravila na našim granicama primjenjuju, iako Hrvatska još nije dio tog prostora. Velik broj stanovnika, primjerice Dubrovačko-neretvanske županije, svakodnevno prelazi granicu s BiH kod Neuma, putujući iz budućeg Schengena u Schengen, što je jedinstven primjer na europskim granicama. Naime, Dubrovčani i Neretljani odlaze na posao, u bolnicu, u školu, u shopping iz jednog dijela županije u drugi, a pritome su prisiljeni pridržavati se strogih schengenskih pravila, što ih stavlja u neravnopravan položaj s ostalim stanovnicima Hrvatske i Europske unije. Od naših gledatelja iz Dubrovnika dobili smo dva primjera. Primjer 1. Strogi režim pri prelasku granice s maloljetnicima zahtjeva dodatne troškove svakom roditelju bolesnog djeteta koje, na primjer, odlazi na redovite preglede i terapiju u neku od kliničnih bolnica. Iako Schengen podrazumijeva prostor bez putovnica, roditelji i djece iz Dubrovnika moraju je izvaditi da bi mogli kod liječnika. Ili drugi primjer.
poljoprivredni proizvođači iz Doline Neretve prolaze šengenske procedure da bi voće i povrće iz Metkovića prodali u Dubrovniku, a proizvođači kamenica iz Stona moraju proći još stroži režim, jer kad kamenicu žele prodati u Split, oni u stvari, kad iz Neuma ulaze u Hrvatsku, u Šengen uvoze žive organizme namijenjene ljudskoj ishrani. I sada pitanje koje postavljaju upravo vama gledatelji iz Dubrovnika. Ono glasi: koliko često vi putujete automobilom za Dubrovnik, da li ste ikada automobilom putovali u zadnje vrijeme, te što vi kao europski zastupnici možete učiniti kako bi u okviru rasprava o Schengenu za Dubrovčane izborili ravnopravan položaj s ostalim stanovnicima Hrvatske? I nastavno pitanje svih pitanja: koliko bi nas u Hrvatskoj i Europskoj uniji koštao slom Schengena, premda Hrvatska još nije dio tog prostora, gospođo Maletić? Pa, ja sam dosta puta bila u Dubrovniku, posebno i kao zastupnica u Europskom parlamentu. Organizirala sam po cijeloj Hrvatskoj konferencije, susrete s građanima na temu EU fondova, ali i na temu poduzetnika, prepreka poduzetništvu, isto tako mogućnosti za mlade koje se otvaraju u okviru europskih politika. Tom prilikom sam išla automobilom, prolazila granicu i naravno da jako dobro znam s kojim problemima se suočavaju naši stanovnici prekrasne Dubrovačko-neretvanske županije. Ono što smo mi pokušavali i ranije je naravno Pelješki most. To je bio jedan projekt na kojem se radilo i koji smo željeli ubrzati još 2009. 10. 11. godine, znajući što će zapravo ulazak u Europsku uniju značiti dodatno za Republiku Hrvatsku zbog ovog dijela prostora koji je podijeljen. I planovi za Pelješki most su bili takvi da je realizacija trebala krenuti još 2012. 13. i vrlo brzo nakon ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju taj projekt je trebao biti gotov. Nažalost, nova vlada kad je došla, znamo svi kakav stav je imala o Pelješkom mostu i zapravo je taj projekt potpuno vratila na sam početak i evo tek sad smo pred mogućnošću predaje samog projekta na odobrenje i početka realizacije projekta Pelješki most, ali evo, to je jedini način kako možemo olakšati život i svakodnevna putovanja naših građana. Gospođo Petir, koji je vaš recept za pomoć Dubrovčanima? Definitivno to nije pomoć samo Dubrovčanima, nego i otočanima i svima onima koji gravitiraju u tom području. Sigurno rješenje jest Pelješki most. Dobro je da je studija izvodljivosti konačno napravljena i da je studija utjecaja na okoliš također napravljena, tako da su se stekli uvjeti da se koriste i sredstva iz Junckerovog fonda prema Junckerovom planu, ali Hrvatska može koristiti sredstva iz kohezijskih fondova i ja se nadam da će planovi biti ostvareni do 2019. godine kako je to najavljeno. Naravno da u ovom segmentu sada trpi jako puno poljoprivrede. Vi ste naveli neke primjere, no nama su se recentno javljali i pčelari koji jednostavno nisu mogli riješiti svoj problem. Iz tog razloga smo reagirali prema Europskoj komisiji i to je način na koji zastupnici mogu djelovati, upozoravati ili svoju vladu ili upozoravati Europsku komisiju i predlagati možda neka bolja rješenja. Također, teško je ovog trenutka reći, obzirom da Hrvatska nije u Schengenu, koliki bi gubici za Hrvatsku bili, no znamo da su prošlog tjedna u Financial Timesu objavljeni rezultati velikog istraživanja koje je pokazalo da ukoliko se nastavi suspenzija Schengena, da će francuski turizam primjerice izgubiti na godišnjoj razini oko milijardu eura, da će njihovo gospodarstvo gubiti na godišnjoj razini oko 2 milijarde eura. Ako se ta situacija prolongira na neko duže razdoblje od godinu dana, da će ti gubici biti u Francuskoj 10 milijardi eura, dok primjerice za Njemačku, ukoliko bi se postavile ponovo granične kontrole, izdaci bi bili pa čak između 77 i 238 milijardi eura, a pad BDP-a se procjenjuje za nekih 0,8%. To znači da će to se dotaknuti i Hrvatske i to nisu dobri pokazatelji, tako da je nužno tražiti neka nova rješenja, jer ovo što se danas nudi zasigurno će imati utjecaj na pad BDP-a i na gospodarstvo u cjelini. Gospodine Škrlec, što vi možete poručiti građanima najjužnije Hrvatske županije po ovom pitanju?
Evo, prvo ću se osvrnuti to na Dubrovnika, onda malo i na Schengen zapravo u Evropi, koliko bi nas to koštalo ovoga, jer obično se i daju nekakve analize koliko bi zapravo pojedine države koštalo da ne postoje Europska unija. Dakle, vrijeme je nešto što mi nepovratno gubimo, i ne samo u slučaju Pelješkog mosta. Ja mislim da sam ja već u nekoj emisiji prošle godine koju smo imali ovoga rekao zašto ne izgradimo brze trajekte, jer onako trebamo imati nekakve alternativne veze prema Dubrovniku i osigurati ono što mi u parlamentu zovemo kao neki autoput, morski autoput, dok se ne izgradi ovaj Pelješki most. Nakon toga te trajekte upotrijebiti za nešto što se zove međuotočne veze. Dakle, danas je sramota da mi zapravo ako hoćemo doći sa Hvara na Korčulu, moramo ići najprije na Split, pa onda za Korčulu i zapravo izgubiti skoro 12 sati za putovanje. Dakle, prije dođete do Los Angelesa nego do susjednog otoka koji zapravo vidite i skoro pa biste mogli preplivati ovdje. Tako da, definitivno, to mora biti ovoga strateški cilj Republike Hrvatske da se poveže ovoga taj južni dio Neretvansko-Dubrovačke županije ovoga i osigurati tu alternativu ovoga koja će u budućnosti sigurno ovoga biti isplativa. A koliko će nas koštati, jedna njemačka zaklada je izračunala, dakle pored možemo reći komocije koje gubimo zapravo kad uđemo u šengenski prostor, da nemamo kontrole na granicama, koja bi definitivno utjecala i na mobilnost građana, pogotovo mladih kroz ove sve programe znači, koje danas promoviramo. Oni su izračunali da bi uvođenje carinskih kontrola, koje zapravo zahtijeva uvođenje nekakvih carinskih stopa, u idućih 10 godina uzrokovalo trošak od 1400 milijardi eura kada bi bila stopa od 3%, odnosno 400 i nešto milijardi kada bi bilo 1% od ta carinska stopa. Najviše bi pretrpilo gospodarstvo Njemačke i Francuske, znači opet govorimo o stotinama ovoga milijardi eura, znači troškova. Nekakve troškove bi imale čak i recimo vanjske zemlje, znači treće zemlje s kojima Europska unija trguje, tako da bi recimo Sjedinjene Američke Države imale trošak 90 milijardi, Kina 250 milijardi eura u idućih 10 godina, isključivo zbog toga što bi se ukinuo Schengen. Što se tiče Hrvatske, mi nismo u Schengenu, ali imamo u negdje 400.000 pravnih subjekata, oko 60.000 zaposlenih, znači koji zapravo koriste znači, te privilegije. Pogotovo kad je Hrvatska ušla u članstvo Europske unije, dakle imamo samo granicu prema Sloveniji, ali dalje je slobodno. Dakle, možemo govoriti da bi recimo to sigurno utjecalo na prihod koji je trenutačno recimo oko 30 milijardi kuna i dalje u porastu, znači od ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Dakle, šteta ekonomska je velika za sve i iskreno se nadam da će se naći rješenje da se zapravo Schengen ne ukine. Dodati vezano Schengen Facility. Znači, Republika Hrvatska ima na raspolaganju od 1.7.2013. 120 milijuna eura za uspostavu Schengena iz evropskog proračuna. Rok za potrošnju tih sredstava je 1.7.2016. Znači, ova godina. U našem proračunu je 2014. i 2015. planirano da će biti od tih 120 milijuna eura iskorišteno 100 milijuna eura do kraja 2015. A iskorišteno je svega 30. Sad je ostalo novoj vladi da u manje od 6 mjeseci mora iskoristiti 90 milijuna eura. Evo, to je jedan izvor. Nažalost, jako malo vremena je ostalo, ali evo, za Schengen Evropska unija značajna sredstva izdvaja i za Republiku Hrvatsku. Nadajmo se da će se taj novac iskoristiti prije nego se u potpunosti raspadne Schengen. U Europskom parlamentu nedavno je raspravljano i o teškom stanju europskog sektora mlijeka i mesa. Pomoć hrvatskim mljekarima trebala bi stići u ožujku, dakle u ovom mjesecu, kao i objava korisnika na koje iznose mogu računati hrvatski proizvođači mlijeka i mljekari i po kojim kriterijima se zapravo to odlučuje. Koji mljekar može računati na pomoć, gospođo Petir? Pa prije svega, ta pomoć je na raspolaganju od listopada prošle godine i mi smo upozoravali bivšeg ministra poljoprivrede zbog alarmantnog stanja u sektoru mlijeka i mesa u Hrvatskoj da stavi u funkciju ta financijska sredstva. Dakle, Europski parlament je odobrio paket pomoći vrijedan 500 milijuna eura, od toga je 420 milijuna eura izravno namijenjeno pomoći sektoru mlijeka i mesa kao najosjetljivijim sektorima koji su stradali uslijed ruskog embarga ali poremeća na tržištu. Hrvatskoj je pripalo 1,8 milijuna eura iz proračuna Europske unije, a isto toliko i Hrvatska može iz svog proračuna izdvojiti, dakle može maksimalno do 100% iznosa koji joj je dodijeljen. Prema mojim informacijama čeka se usvajanje proračuna za
2016. godinu i potom bi Ministarstvo poljoprivrede pristupilo raspodjeli tih financijskih sredstava. Ja sam nedavno razgovarala sa ministrom poljoprivrede o toj mjeri upravo zato što evo vidimo i najnovija događanja da je ponovo mljekarska industrija smanjila cijenu mlijeka hrvatskim proizvođačima za nekih 25%. Ako znamo da je cijena litre mlijeka 25 eurocenti i ako se tome još oduzme 25%, moramo reći da će proizvođači mlijeka u Hrvatskoj doista pasti na koljena i ta situacija je neodrživa. Prema onim informacijama koje su stigle iz Ministarstva poljoprivrede, novac bi trebali dobiti svi proizvođači mlijeka i uzgajivači goveda koji su predali zahtjeve za potpore za izravna plaćanja u 2015. godini. Da li će sad tu doći do nekih odstupanja obzirom da je stigla i nova vlada, hoće li biti raspisivanja natječaja, ovog trenutka još uvijek ne znamo. Preduvjet je da bi se ta sredstva u stvari raspodijelila donošenje nacionalnog proračuna, a isto tako ona moraju biti podijeljena do 30. lipnja ove godine iz razloga što je to okvir koje je zadala Evropska komisija. Iduće pitanje je također vezano i uz područje poljoprivrede, ali i zaštite okoliša, pa i sigurnosti hrane i zdravlja građana. Naime, Evropska komisija produžuje na još 15 godina korištenje herbicida glifozat. Ponovo vama pitanje, gospođo Petir, zašto je znanost podijeljena oko tog pitanja, je li štetan ili ne glifozat? Svjetska zdravstvena organizacija je taj spoj stavila u 2015. godini na listu potencijalnih spojeva koji jesu opasni za ljudsko zdravlje. Neka recentna istraživanja pokazuju da glifozat jest mogući uzročnik limfoma i karcinoma, stoga zasigurno treba biti na oprezu. Meni se čini da možda tu postoji veliki interes multinacionalnih kompanija, posebice onih koji proizvode GMO, koje u stvari žele umanjiti taj štetan utjecaj glifozata. Naime, riječ je o herbicidu koji se koristi za širokolisne korove, koji isto tako je proizvod tvrtke Monsanto. Oni su licencu imali do 2000. godine, no vidimo da se oni dalje koristi. U principu, genetske modifikacije, genetski modificirano sjeme i usjevi mogu uspijevati biti konkurentni jedino uz pomoć glifosata, stoga se meni nameće jedini zaključak koji mogu ovog trenutka zaključiti da upravo takve multinacionalne kompanije žele prikriti štetan utjecaj tog spoja. Ja moram ovdje reći da sam pokrenula inicijativu da se Alpe-Adria regija proglasi slobodnom od genetski modificiranih organizama i zahvaljujem ovdje kolegici Ivani i kolegi Davoru koji su tu inicijativu poduprli. To je naš jedinstveni stav svih hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu, bez obzira iz koje političke opcije dolazimo, da Hrvatska treba ostati zemlja slobodna od genetski modificiranih organizama, da na taj način štitimo našu biološku raznolikost, našu poljoprivredu i naš turizam i za to ćemo se i dalje zalagati. Međutim, zanimljivo je da je čak i u Njemačkoj zabilježena 300 puta veća vrijednost glifozata u pivu nego u dopuštenim vrijednostima u pitkoj vodi. Pa opet nikome ništa, njemački savezni ministar poljoprivrede Schmidt, Bavarac i ljubitelj piva, kaže da bi se trebalo popiti 1000 litara piva dnevno kako bi količina glifozata u pivu bila štetna za zdravlje. Kakav je vaš stav i stav zelenih po tom pitanju, gospodine Škrlec? Evo, baš u susret zasjedanja stalnog odbora Europske komisije koja treba idući ponedjeljak odlučiti o tome da li će se produžiti ta dozvola do 2030. godine, znači čak za 15 godina. Mi smo trenutačno u drugom danu kampanje i za svaki dan kampanje znači, imamo jedan razlog, znači ukupno 7 razloga zbog čega treba zabraniti daljnju upotrebu glifosata. Da je malo ova opaska njemačkog ministra smiješna, ja bih tu naveo kako se zapravo, kako igra u Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, imamo da je negdje 50% porijekla ukupnog šećera u Sjedinjenim Američkim Državama, dakle, ti koji zapravo nam stalno podvaljuju GMO, iz šećerne repe, koje je upravo ovoga Monsanto genetskim inženjerima malo promijenio da je zapravo otporna na ovaj herbicid. Praktički, onog trenutka kada je dana dozvola za sadnju ovoga tako genetski modificirane zapravo šećerne repe, znači nije GMO, nego je genetski inženjering zapravo, znači to je malo razlika. Praktički istovremeno je američka agencija za okoliš za 5000% povećala dozvoljeni postotak, odnosno udio ovoga glifosata, znači
u kao ostacima, znači koje se mogu pronaći. Gdje se sve pronalaze ostaci? Nalaze se u zraku, u vodi, u kiši i u ljudskom urinu i krvi. Dokazano je da zapravo i sad trenutačno Monsanto ima sudski proces u Kaliforniji zbog toga što je Kalifornija stavila glifosat, odnosno sve proizvode koje njega sadrže, na listu kancerogenih tvari. Tako da definitivno kad oni preko oceana zapravo već su protiv toga, oni su prvi počeli to koristiti i nametnuli ostatku svijeta od 70. godina prošlog stoljeća, znači korištenje herbicida na bazi glifosata ovoga, i imaju zapravo već neke dokaze, ali tek sad zbog sudskih procesa kreću do 2020. godine kao napraviti ozbiljna istraživanja. I zato je vrlo čudna odluka komisije da ovako, vrlo paušalno ovoga da 15 godina produžetak ovoga korištenja tog herbicida. Potpredsjednik Europske komisije Šefčović, odgovaran i za energetsku uniju, u okviru novog paketa o energetskoj uniji naveo je LNG terminal na Krku i interkonekciju prema Mađarskoj ključnim projektima koji će povećati europsku energetsku sigurnost. Međutim, koliko je zaista projekt LNG terminala kao pogona za hlađenje zemnog plina u ukapljenom stanju ključan za energetsku sigurnost Hrvatske i Europske unije? Gospođo Maletić. Pa definitivno je jako bitan i zaista se Hrvatska s tim projektom pretvara u jedan važan energetski hub za jugoistočnu Europu. Europska komisija je zdušno podržala ovaj projekt i to se vidi kroz odobravanje sredstava za pripremu dokumentacije za LNG terminal, kroz ovaj facility za povezivanje Europe, Connecting Europe Facility, CEF. Dodijeljeno je 9,8 milijuna eura, od čega je sufinanciranje Europske unije 4,9 milijuna eura. Ono što je zanimljivo, evo, to je zahvaljujući kvalitetnoj prijavi projekta koju je poslao LNG Hrvatska, uz to dobivena su sredstva i za studije vezane uz laboratoriji, 1,100 milijuna eura, a isto tako i Plinacro svoj jedan projekt predao i on je isto tako odobren, a to je opet za predinvesticijsku studiju za plinovod, za izgradnju plinovoda kroz Hrvatsku, i iznos je 4,5 milijuna eura, od toga 2,2 milijuna eura financiranje iz CEF-a. To je zaista jako dobro za Republiku Hrvatsku i vrlo jasna poruka Europske komisije, što naravno povjerenik stalno ističe, da Hrvatsku vidi kao vrlo, vrlo važnu točku za energetsko povezivanje jugoistočne Europe i smanjivanje ovisnosti o Rusiji i istočnim tržištima. Do LNG terminala plin dovoze brodovi koji su pak uglavnom na naftni pogon, pa zabrinjava da bi vijest o pojavi većih naftnih mrlja u Jadranu mogla biti sve učestalije, te predstavljati ozbiljnu opasnost za okoliš i hrvatske turističke potencijale. Stoga pitanje, kako bi Hrvatska trebala reagirati na takve pojave i što mogu učiniti hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu po tom pitanju, gospodine Škrlec? Pa, ja ću se malo osvrnuti na lokalne ovoga teme. Kada je prošle godine bio raspisan natječaj za istraživanje i eksploataciju nafte i plina u Jadranu, onda je ministar Vrdoljak rekao kako, pa šta, pa plovi 400 brodova, pa se ništa ne događa, pa šta će se dogoditi ovdje. Dakle, sad vidimo da zapravo baš situacija nije tako sjajna. Dakle, prvo tu možemo govoriti da bi trebalo zapravo konačno postaviti naš gospodarski pojas, da zapravo imamo kontrolu. Međutim, da bismo mogli imati kontrolu nad gospodarskim pojasom, moramo na neki način i osigurati infrastrukturu kojom ćemo i zbilja moći pratiti što se događa u tom gospodarskom pojasu. Dakle, obalna straža, koju nažalost nemamo, dakle tu bi trebali uložiti ili barem aplicirati na dio sredstava iz europskih fondova kako bi ojačali taj segment. I to ne mora biti nužno brodovi, znači imamo danas i nekakve druge tehničke mogućnosti, poput recimo dronova, bespilotnih letjelica, kojima možemo vršiti nadzor i po noći i po danu i na vrijeme zapravo uzbunjivati ukoliko se dogodi tako nekako recimo kažnjivo zapravo pranje, odnosno čišćenje, znači, tankova u kojima je bila nafta. Jer to je zapravo nešto što se tiče balastnih voda, dakle brodovi moraju ispustiti balastne vode na ulasku u Jadran, isto tako na izlasku, isto tako je zabranjeno im i u međunarodnim vodama koristiti bilo kakvo ispiranje tih tankova. Dakle, uhvatiti ovoga prestupnika, ali zato se moramo zapravo tehnički pripremiti. O tom pitanju
Ako ne, o tom pitanju želite još nešto reći? Naravno, želim samo kratko komentirati. To je situacija koja je tek sad isplivala u javnost, ali riječ o satelitskim snimkama koje pokrivaju područje razdoblje 2003-2011. godine. I ja bih samo dodala da upravo u tom razdoblju se Hrvatska seljačka stranka zalagala za primjenu u potpunosti ZERP-a, a ne da se napravi da je ZERP donesen, pa onda ga nećemo primjenjivati, jer da smo mi u potpunosti primijenili ZERP u tom trenutku, onda ne bi imali samo kontrolu na aspekte zaštite okoliša, nego i na sve druge aspekte. Stoga, kao zastupnici u Europskom parlamentu, sigurno možemo poticati našu vladu da iskoristi mogućnost članstva u Europskoj uniji, pozitivne primjere i da u potpunosti primjeni ZERP i proglasi isključivi gospodarski pojas, što je naše pravo i što nam onda omogućava kontrolu nad Jadranom, koje je doista osjetljivo more. Moramo samo istaknuti da je različito vrijeme pristupanja i sad naša pozicija kao države članice, jer u ovom pristupnom razdoblju smo, nažalost, nismo bili u poziciji proglasiti gospodarski pojas. To bi jako otežalo naš ulazak u Europsku uniju i čitav proces, a to je ipak bio jedan od prioriteta. Ali sad zaista nema prepreka za to i Hrvatska demokratska zajednica i Domoljubna koalicija još u ovom izbornom vremenu su jasno dali do znanja da je cilj uvođenje gospodarskog pojasa. Bosna i Hercegovina i pravo Hrvata na svoj jezik, hrvatska manjina u Srbiji, njihovi mediji, proračun Hrvatske, ekonomska prognoza Komisije za Hrvatsku, Schengen na izdisaju i troškovi i njegova ukidanja, pomoć mljekarima u Hrvatskoj, korištenje herbicida glifosat upitno među znanstvenicima, LNG terminal na Krku, ključan za energetsku sigurnost Hrvatske unije, zabrinuto zbog pojave većih naftnih mrlja u Jadranu, ove teme pratit ćemo dakako i dalje i o tome postavljati pitanja našim europskim zastupnicima i u našim idućim emisijama. Toliko za danas u emisiji Iz srca Europe. Zahvaljujem na pozornosti vama i dolasku u studio našim hrvatskim zastupnicima. S vama u otvorenom studiju u Europskom parlamentu u Briselu danas su bili zastupnice Ivana Maletić i Marijana Petir i zastupnik Davor Škrlec. Ja sam Alen Legović. Do skorog javljanja u novom izdanju Iz srca Europe. Now a short announcement. Bosna i Hercegovina i pravo Hrvata na svoj jezik, hrvatska manjina u Srbiji i mediji na hrvatskom jeziku, proračun Hrvatske i ekonomske prognoze komisije, Schengen na izdisaju i troškovi njegova ukidanja, pomoć mljekarima u Hrvatskoj, korištenje herbicida, glifosat upitno među znanstvenicima, LNG terminal na Krku ključan za energetsku sigurnost Hrvatske i Unije, zabrinutost zbog pojave većih naftnih mrlja u Jadranu. Teme su nove emisije Iz srca Europe. Uskoro s vama u studiju hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu Ivana Maletić, Marijana Petir i Davor Škrlec. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas Iz srca Europe.